Ne želim razgovarati ni sa kime. Ne želiš razgovarati ni sa mnom? Bog. Bog. Zvala sam te puno puta. Da, imala sam više od 10 propuštenih poziva. Zvuk mi je bio isključen. Zvala sam Olgu i rekla mi je što se dogodilo, pa sam došla čim sam mogla. Ne mogu ga nigdje naći, Anđi. Tražila sam na svim mogućim mjestima, svugdje, uvijek sam ga držala ovdje i sad ga nema. Dobro, naći ćeš ga bez brige. Tu je negdje među svim ovim stvarima. Kad pospremiš, naći ćeš ga. Ne, ti ne znaš što meni taj dnevnik znači. Kao da je mama još uvijek tu, kao da me još uvijek čuva, da mi je blizu. Znam što ju nasmijava. Znam zbog čega plače. Ne mogu razgovarati s tatom o njoj. Tata jako pati, uvijek se uzruja i... ne znam gdje je nestao. Slušaj, samo budi mirna. Sigurno ćemo ga pronaći negdje uskoro. Znaš li što je tvoja baka Mimi uvijek govorila djedu? Da lopovi ne mogu ukrasti. Ono što nam je u srcima. Kako to znaš? To piše u dnevniku. Dobro onda, pomoći ću ti i spremit ćemo cijeli ovaj nered. Pa dobro, na koga si ti tako neuredna? Pogledaj kako ovo izgleda. Na mene. To želiš reći, ha? Da. Znam da ćemo ga pronaći. Budi mirna, naći ćemo ga. Hvala ti puno. Tu sam. Vidjet ćeš, sve će biti u redu. Dobro, nemamo cijeli dan, imamo jako puno posla. Što, gdje? Što, gdje? Ideš u studio, na to mislim. Ne, ostaću ovdje dok ne nađem dnevnik. Gospođica ne može naći dnevnik, pa zato ne ide u studio. Ma, molim te. Pojavit će se negdje. Ako si sigurna da ga nisi nosila van kuće, mora se pojaviti tu negdje. Ispod sve te ove odjeće ili u ladici ili u ormaru. Ma, bez brige, pojavit će se. Upravo si. I tvoja mama nikada nije propuštala probu. Sa ili bez problema, bez obzira na sve, uvijek je bila na probi. Zato što je bila sretna. Bila je sretna zbog pjevanja i zbog tebe i zbog tvog tate. Upravo si. Ako sam nešto naučila iz dnevnika, to je da je pjevanje moj život.